Da, Anu, da. Vlasnicu sam poznavala i bili smo si dobre. Išle smo zajedno u crkvu i na križni put i družile smo se. I baš je dobra žena i brinula se za te svoje pacijente. Evo, vi ste tu susjeda preko puta, praktički doma. Da, da. Pa mi smo se skroz viđali i te korisnike jadne. A mislim, da li ste poznavali možda ubojicu? Ne, nemam pojma. Nisam ga ja nikad ni vidjela. Nisam ga poznala. Kako reagirate na ovaj događaj? To je stvarno u jednom mirnom mjestu kao što je Daruvar. A gle, ja osuđujem liječnike koji su znali njegovo ponašanje i trebali su ga dati na liječenje negde u ustanovu da se barem priliječi, da se on ne može 100% izliječiti. Ali trebalo ga je poslati na liječenje i biti stalno pod nadzorom i svaki čas, malo, trebalo mu je ući u kuću i pregledat oružje. Eto. Znači, mislite da su institucije zakazale? Sigurno. 50% ona, 50% njegova glava. To su njemu posljedice iz rata i to. Da li imate možda sad neki strah nakon ovog događaja? Ne, nemam ja nikad strah za njega, ja se uopće ne bojim ničim. Kako su ostali sugrađani reagirali, vaši prijatelji, na događaj? A pa zvali su me i djeca i svi su me odmah zvali i pitali šta se događa. Da, sam ja im nisam mogla puno reći kad nisam tu bila. Nije kad smo došli popodne, već su se počeli razilaziti ljudi. Tako da ja puno ni ne znam oko toga. A to što smo čuli od susjeda i to.